Poštovani gledatelji, dobar dan. Ja sam Maja Kuzelj, a vi gledate emisiju Zagrebački prsten. Ovaj vas tjedan vodimo u Veliku Goricu, Zaprešić i Samobor. Bili smo na događajima obrazovne, kulturne i povijesne tematike. Međunarodni dan slijepih i dan bijelog štapa obilježavaju se u svijetu s ciljem podizanja svijesti o specifičnim potrebama slijepih i slabovidnih osoba, ali i obavezama zajednice prema njima. Uz gotovo svakodnevni napredak tehnologije javile su se brojne mogućnosti za unapređenje kvalitete njihova života. Tako je u Velikoj Gorici predstavljena prva zvučna knjiga na USB-u, odnosno prijenosnom uređaju. S ciljem upoznavanja šire javnosti s problematikom slijepih i slabovidnih osoba, u Hrvatskoj se od 1996. godine obilježava Međunarodni dan bijelog štapa. Zato je Velikogoričko pučko otvoreno učilište predstavilo prvu zvučnu knjigu svoje biblioteke Albatros. Naš je zvučni zapis snimljen na suvremenom uređaju Stiku koji je vrlo mobilan, omogućuje slušanje u raznim okolnostima i jednostavan je za upotrebu. Prema našim saznanjima je ovo zapravo i prva zvučna knjiga u Hrvatskoj snimljena na to mediju. Ovaj je događaj došao kao šlag na tortu s obzirom na to da je 2020. godina iznimno važna za ovu kulturnu i obrazovnu ustanovu. Pučko otvoreno učilište Velika Gorica ove godine bilježi 60 godina svog rada i postojanja, a osnovano je s ciljem zadovoljavanja potreba građana za kulturom i obrazovanjem, ali isto tako i s ciljem pomoći i integriranje u zajednicu onih kojima je to otežano zbog raznih poteškoća s kojima se nose, a upravo kroz kulturne i edukativne programe. Tako da kroz djelatnosti kojima se naša ustanova bavi nastojimo uključivati i ranjive skupine. S obzirom da idemo u korak s digitalizacijom, odlučili smo da naša biblioteka Albatros izda prvu zvučnu knjigu. Riječ je o audio izdanju romana Slava autora Stipe Bilića, dobitnika književne nagrade Albatros za 2019. godinu. Kratki životopis Slave Plemenite Ištvanić, rođene Velikogoričanke, žene Augusta Šenoe. Ona je bila ona čuvarica, ona majka koja je brinula svoje djece, žena koja je stvarno bila voljela svog muža i koja je ono bila do kraja. To je moj doživljaj. Ovu je priliku autor iskoristio da dodatno istakne potencijal književnosti u zvučnom obliku. To je jedan novi korak, to je nova stvar, ta zvučna knjiga. Mnogi ljudi, danas uzmete bilo što, download, spustite na mobitel zvučnu knjigu, stavite slušalice u vlaku, u autobusu, na posao, s posla. Vama ne treba ništa, ruke su vam slobodne, a u knjizi ste. E, to mi se, kao stvar mi se jako dopala, ne samo za ljude s potrebama za koje ne vide, nego i za nas. Primjerak zvučne knjige uručen je ravnateljici Hrvatske knjižnice za slijepe Jeleni Leša i kako bi bila dostupna i njezinim korisnicima. Vole i klasike, i ljubiće, i krimiće, i pustolovne. Nema uopće pravila, sve može. A jako vole čitati naravno i naše autore, pa je zbog ovog, evo to nam je posebna čast i bilo nam je jako drago kad smo uopće saznali kakvu inicijativu ima Pučko otvoreno učilište u Velikoj Gorici i da ćemo dobiti tu još jednu knjigu u našem zvučnom fondu i da je baš riječ o knjizi o Augustu Šenoi kojeg jako vole naši korisnici. Zbog invaliditeta koji ograničava doživljaj svijeta oko njih, slijepe i slabovidne osobe pridaju veću važnost knjigama. Često im knjige znače puno više nego osobama normalnog vida i često im popunjavaju ne samo slobodno vrijeme, nego se protežu kroz cijeli dan. Slijepe i slabovidne osobe jako puno čitaju. U prosjeku oko 42 naslova godišnje, što je daleko više od hrvatskog prosjeka. Zato je obogaćivanje knjižničnog fonda za ovu ranjivu skupinu od velike važnosti. U muzeju Matija Skurjeni otvorena je izložba Omaž a Jelačić vratio se ban. Plod je to suradnje Hrvatskog državnog arhiva, Hrvatskog povijesnog muzeja i muzeja Matija Skurjeni. Ovom se izložbom prisjećamo kako je prije 30 godina izbrisan i rastavljen konjanički spomenik bana Jelačića svečano vraćen na mjesto koje je i više nego zaslužio. Izložbom pod nazivom Omaža Jelačić vratio se ban, Zaprešić je htio odati počast jednoj od najznačajnijih ličnosti za grad, ali i Hrvatsku općenito, od čijeg rođenja je prošlo 219 godina.
doista riječ o čovjeku koji spada u politički panteon Hrvatske, a lijepo je da je muzej Matije Skurjenija u imenu ravnatelja uspio prikupiti i otkupiti jedan dio artefakata u zadnjih nešto godina uz pomoć grada Zaprešića, kako bi mi sutra u okviru jednog većeg projekta koji zovemo Novo ruho novih dvora imali predmete iz vremena prve ili druge polovice 19. stoljeća i na neki način te objekte koji će biti na novo obnovljeni, onda i vjerodostojno popuniti predmetima koji tamo i pripadaju. Podnaslov izložbe Vratio se Ban nije slučajan, jer osim što je izložba otvorena na njegov rođendan, ujedno je to i 30. obljetnica povratka Banovog kipa na glavni zagrebački trg. Naime, 16.10.1990. godine, nakon dugo vremena, konjanička skulptura Bana Jelačića, koja je postavljena 1866. godine na središnji zagrebački trg, vratila je se svečano. Mi smo vjerojatno jedini muzej, jedina institucija u Republici Hrvatskoj koja se sjetila javno toga događaja. Kip Bana Josipa Jelačića maknut je u noći s 24. na 25. srpanj 1947. godine. Do danas se kao nije našao dokument koji je potpisao to. Vjerojatno je to uništen dokument, ali pretpostavlja se, znači naređeno je da se spomenik ukloni sa središnjeg zagrebačkog trga. Najprije bio, kao što sjećamo neke fotografije, bio je sa onim daskama zatvoren i tako. I preko noći su ga izrezali i spremili su ga u podrum gliptoteke. Na sreću, ravnatelj gliptoteke tada bi je bio veliki muzealac dr. Anton Bauer, koji je, ja sad govorim na osnovu njegovog svjedočenja i njegovih zapisa, on je stražario u gliptoteci nekoliko tjedana i čuvao je te ostatke, odnosno komade spomenika, da se ne pretope. I zahvaljujući njemu, on ga uspio sačuvati, tako da se kasnije mogao, uz neke male restauratorske zahvate, mogao se vratiti natrag. Ali bila je velika mogućnost da se pretopi. Izložbu na kojoj možete saznati mnogo o životu Bana Josipa Jelačića možete pogledati do 10. prosinca. I dalje ostajemo uz Bana Jelačića. Dan plemstva omogućio nam je da se 22. put vratimo u sredinu 19. stoljeća u Novim dvorima. Obljetnica rođenja grofa i Bana Josipa Jelačića obilježena je 16. listopada prisjećanjem na zgode i nezgode umjetničke udruge Plemićka mladež. Riječ je o udruzi koja je osnovana s ciljem istraživanja, njegovanja i prezentiranja običaja, plemstva i uglednog građanstva iz spomenutog doba. Umjetnička udruga Plemićka mladež bila je primorana odgoditi svoj dan plemstva. U nedjelju, u skladu sa svim mjerama, špancir je ipak održan, iako u prepolovljenom sastavu udruge. Dan plemstva. Danas smo, nažalost, to u šetnju morali tako nazvati. Novo, normalno, nam nije dopustilo da imamo naše probe. Povremeno se nađemo kad ljudi osjete da za to su nekako spremni. No, održali smo na taj način da smo pričali priču o naših 22 godine rada i djelovanja i susretima u Novim dvorima. U šetnji jedinstvenim spomenikom kulturno-povijesne baštine i cjelovitim kompleksom uživali su svi naraštaji. Danas sam se šetala u Novim dvorima i ja sam naučila di Ban Josip Jelačić živi u dvorcu. Da Ban Josip Jelačić ima groficu Sofiju. Šetali smo se po Novim dvorima ko princeze. Udruga Plemićka mladež osnovana je s ciljem istraživanja, njegovanja, a potom i predstavljanja običaja plemstva te uglednog građanstva polovine 19. stoljeća. Zanimljivo je jer je malo onako atipično, drugačije. Mogu se vidjeti krinoline, nošnje, znači odjeća iz tog vremena, što nije baš nešto uobičajeno za današnje doba, pa je zanimljivo za vidjeti. I sama priča o udruzi i o Novim dvorima. Unatoč epidemiološkim mjerama, Dan Jelačića i ovog su listopada privukli velik broj ljudi, pa tako i sam Dan plemstva. Izuzetno sam zadovoljna, dakle, podrškom naših Zaprešćana, no međutim, eto, čuli smo da su nas danas došli podržati ljudi iz Zagreba. Uistinu
iznenađujuće, obzirom da nismo nešto puno oglašavali upravo zbog mjera, samo smo pustili događanje na naše društvene mreže i bilo je najavljeno kroz list grada Zaprešića. Kostimiranom šetnjom plemička mladež vratila je dašak minulih vremena i podsjetila na važnost Bečke škole koju je u Zaprešić donio upravo Ban Jelačić. Vraćamo se u neka novija vremena. Vrata spomen sobe branitelja 151. Samoborske brigade prije nekoliko su dana svečano otvorena za posjetitelje. Ova je brigada imala važnu ulogu u operaciji Oluja na području Banovine. Kroz nju je prošlo oko 3600 branitelja s područja Samobora i Svete Nedelje. 22 ih je poginulo na ratištima, a 120 je ranjeno. Samoborskih i svetonedeljskih branitelja sada se prisjećamo i u spomen sobi uređenoj u jednom od objekata bivše vojarne Taborec. Svečanost i otvorenja spomen sobe branitelja 151. Samoborske brigade prisustvovao je uz ostale visoke uzvanike i potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Ova spomen soba je usmjerenje, svjetionik i putokaz mladim naraštajima koji dolaze na generaciju ljudi koja je bila spremna žrtvovati svoje živote za slobodu. I ona u konačnici neka bude mladim generacijama inspiracija kada im je teško i kad pred sobom imaju izazove i neizvjesnosti, neka dođu pogledati ovu spomen sobu i neka vide da sloboda koju danas imamo nije darovana, da je ona krvlju plaćena. Gradonačelnik Samobora Krešo Beljak bio je pripadnik 151. brigade, ali nije htio dodatno isticati uspjehe ove postrojbe koja se veoma iskazala u Domovinskom ratu, pogotovo u Oluji. Ja ne bih izdvajao pojedine jedinice, bilo je većih, bilo je manjih, ali svi skupa i cjelokupni hrvatski narod je branio Hrvatsku, tako da to je ono što se često zaboravlja. Hrvatsku su branili one bakice koje su plele čarapu za ljude koji su na prvim linijama. Neki su bili na prvim linijama, ali isto tako oni ne bi mogli uspješno završiti rat kraju, pobijediti, da nije bilo saniteta, da nije bilo inženjerije, da nije bilo prijevoza, da nije bilo prehrane, da nije bilo pozadine, logistike. Dakle, cjelokupni hrvatski narod, usudio bi se reći, je obranio Hrvatsku 91. Spomen soba otvorena je u sklopu bivše vojarne Taborec, koja za razliku od drugih napuštenih vojnih objekata u Hrvatskoj vrvi društveno korisnim sadržajima. Hrvatska vojska zauzela je vojarnu JNA u Samoboru 6. listopada 91. pri čemu je poginulo 4 pripadnika HV-a, a 10 ih je ranjeno. Zahvalan sam svima koji su sudjelovali najprije u oslobađanju vojarne od JNA, zatim u dobivanju jednom dugotrajnom procesu gdje su svi pomogli, izdvojio bi naravno premijerku Jadranku Kosor bez koje ne bi bilo ništa, a onda smo cijelu ovu bivšu vojarnu stavili u funkciju. Ovo je jedna od zadnjih zgrada i čast mi je zadovoljstvo što je ta zgrada pripala upravo udrugama proizašlih iz Domovinskog rata. I tu bi naravno istaknuo među mnogim ljudima koji su pripomogli ono koji je najzaslužniji, a to je gospodin Adolf Par. Puno više o ratnom zapovjedniku 151. brigade Adolfu Paru i njegovim suborcima možete saznati u ovoj spomen sobi koja će postati svojevrsna učionica za nove generacije samoborskih i svetonedeljskih osnovaca. Zaprešić je bio domaćin natjecanja orača Zagrebačke županije. Ono se održava već 18 godina, a najbolji se plasiraju na državno natjecanje. Organizator ovog višesatnog druženja vještih plugova je županijska udruga orača. U ime pokrovitelja Zagrebačke županije događaju je prisustvovao pročelnik upravnog odjela za poljoprivredu, ruralni razvitak i šumarstvo Josip Kraljičković. Sudionici 18. natjecanja orača Zagrebačke županije mogli su saznati kako plug koristiti što učinkovitije i ekonomičnije. Cilj ove manifestacije je edukacija i izobrazba natjecatelja orača u pravilnom oranju, obzirom da se ispitivanjima raznoraznim i različitim utvrdilo da se puno ušteda može postići u pravilnom podešavanju traktora i pluga i pravilnom izvođenju same agrotehničke operacije oranja kao osnovne operacije u obradi tla. Orači su se natjecali u kategoriji pluga ravnjaka i kategoriji pluga premetnjaka. U premetnjaku najuspješnijim se pokazao Goran Pušić, koji je ostvario plasman na državno natjecanje. Zemlja je bila ok, međutim ove sve kiše koje su bile sve,
Pluk je bio dosta dobro poštjelavić, znači evo i suci su bili stvarno i fer i korektni. Predavači koji su predavali, znači objasnili su jako dobro što se tiče. Evo, ja sam prve godine, malo slušamo i starije od sebe, evo i nadamo se, zadovoljan sam rezultatom. A državno natjecanje, evo to je neki san svakog korača. Pobjedom u Plugu Ravnjaku na državno se plasirao jedan domaći natjecatelj Ivan Gruden iz Šibica. Nije bilo teško, zemlja malo je mokro, ali dobro, sve je dobro sišlo. U čemu je tajna dobro koranje? Da li je to u plugu, u traktoru, u znanju, zemlji? I pluk i malo treba imati u glave. Svi znamo dobro orat, ali ne znaju svi dobro uštimat plug. Znači, bitno je plug dobro uštimat. Natjecanje orača Zagrebačke županije održano je na parceli Duhovno-obrazovnog centra Marijin dvor Lužnica. Nije to prvi puta da se to dešava u Šibicama, mi smo prije par godina isto bili suorganizatori orača Zagrebačke županije. Mislim da je ovo jako lijepo da se mladi ljudi, vidim većinom mladi ljudi, okupe sa svojom mehanizacijom i trebalo bi toga i više biti. Ne. Sami znamo da je Hrvatska neuzorana, trebalo bi to fino obrađivati. I ovo je jako lijepo događanje da se tu dešava na Šibicama, jer vidimo tu isto kod časti sestara ovo područje se. I htjeli bismo imati unutar grada koliko imamo radnih mjesta, da imamo barem nekakvi 10% OPG-ova i tih radnih mjesta u OPG-u, jer se to nadovezuje na naše planove sa seljačkom tržnicom, sa certificiranjem seljačkih proizvoda, da pomognemo iznesti te proizvode našim poljoprivrednicima na što bliže ovome potrošaču. I evo, uz ovakova natjecanja nastojimo i popularizirati poljoprivredu. Puno je puste zemlje, a mi kupujemo hranu, to je osnovni problem, ne? A mi možemo proizvesti hranu super kvalitetnu i zbilja, to je najžalosnije u našoj državi. Ovakva natjecanja svima pružaju nadu bolje sutra. Ma nije materijalno, to je više evo, iz ljubavi, vidjeli smo i sami. Naravno, ovoga da je veselje kad vidimo puno mladih orača ovoga oko sebe, jer nekakva budućnost za našu državu, evo, baš da nije sve tako crno kak izgleda. Super je ovo, uvijek je super da se ljudi družiju, da se vidi da ta poljoprivreda ipak živi na neki način. Makar je teško svima, skupo je sve i problemi su veliki, ali družimo se malo u tom teškim vremenima. Mislim da ipak treba živjeti. Ne? Bili bi svojim vršnjacima preporučili se bave poljoprivredom, da li se toga može živjeti? Pa bi, naravno, preporučio bi i ono, da se živjeti. A ide li život u tom smjeru, da li ima sve više mladih koji se bave? Pa ja mislim da ima, pošto idem u školu takvu, pa ono, vidim da svake godine dolazi sve više i više đaka. U obrazovanju je upravo ključ, jer najrazvijenije poljoprivredne zemlje imaju brojne poljoprivrednike sa srednjim obrazovanjem koji su upoznati sa tekovinama poljoprivrednih nauka i tehnika. A bolna je činjenica da Republika Hrvatska uveze svake godine hrane za 2 do 3 milijarde eura, pa i one koje smo ranije uspješno proizvodili i podmirivali vlastite potrebe. Grad Samobor je brojnim događanjima proslavio svoj dan. Nakon odavanja počasti poginulim braniteljima u dvorani Samoborskog kina održana je svečana sjednica gradskog vijeća. S obzirom na trenutačne okolnosti, bila je skromnija i s puno manje uzvanika nego proteklih godina. Plac pod cirkvom i ove je godine Samoborce i posjetitelje vratio u 60. godine prošlog stoljeća, kada je tržnica bila smještena podno zida crkve Svete Anastazije. Povodom Dana grada Samobora odana je počast poginulim braniteljima u Parku domovinske zahvalnosti. Ispred spomenika braniteljima uz gradonačelnika i njegove zamjenike, kao i gradske pročelnike, okupile su se brojne delegacije predstavnika braniteljskih udruga, roditelja i suboraca poginulih branitelja, ravnatelji i čelnici gradskih institucija. Zahvalili su onima koji su svojim životima osigurali 778 godina dug i neprekinut status slobodnog Samobora. Nakon čitanja imena poginulih samoborskih branitelja, polaganja vijenaca i paljenja svijeća, održana je svečana sjednica gradskog vijeća.
Prisutne je pozdravio gradonačelnik i saborski zastupnik Krešo Beljak. Bilo je to njegovo zadnje obraćanje u ulozi gradonačelnika, budući da se, kako je najavio, više neće kandidirati za tu funkciju. Samobor je ne samo lider, nego Samobor je 10 kopalja po turističkoj ponudi i po turističkim brojkama u kontinentalnom dijelu Hrvatske izvrst svih ostalih. Dvorana Samoborskog kina zbog epidemiološke situacije primila je tek 50 uzvanika. Među njima se našao i predsjednik Republike Zoran Milanović, koji je proslavu dana grada Samobora iskoristio za nastavak polemike s premijerom. Na pitanje o događaju zbog kojeg smo ovdje rekao je sljedeće. A gledajte, to nikog ne zanima. Mislim, nažalost, to nikog ne zanima. Ja sam govorio tamo koliko mi je ovo drag raj. Zahvaljujem se ovoj publici koja me podržala na izborima s ogromnom većinom, ali to je bilo prije pola godine i sad sam ovdje da opravdam njihovo povjerenje. Sutra, danas ovdje, a sutra u nekom drugom gradu. Pojedincima i udrugama koji su svojim radom pridonijeli boljitku grada uručene su nagrade. Nagrada za životno djelo pripala je dugogodišnjem samoborskom sportskom djelatniku Ivanu Bezjaku. Nagradu grada Samobora uz ostale dobila je udruga osoba s invaliditetom Sinergija Samobor, koja ove godine slavi 25 godina rada. Djelujemo na području na ovom zapadnom dijelu Zagrebačke županije, dakle pokrivamo područje od ajmo recimo Posuseda do Žumberka. Imamo negdje oko 1000 članova, preko 50% su ljudi čak sa teškim tjelesnim invaliditetom i ova nagrada zapravo nam jako puno znači kao priznanje za sve što smo napravili do sada. Plac pod cirkvom uz rijeku Gradnu s domaćim povrćem, voćem, mliječnim i krušnim proizvodima kao i kolačima i rukotvorinama, članice udruge Etno Fletno priredile su i za ovogodišnji dan grada Samobora. Nekad se je tu na ovom mjestu trgovalo, znači danas nam fali samo s lijeve strane živa život, znači kokoši, guske, race i tako. Šareni prizori i fini mirisi Samoborce i turiste koji ovdje rado navraćaju vikendima mamili su od ranoga jutra. Feferone, ajvar domaći. Grah, pa imamo kečap, tamo paradajzos, razne pekmeze. Imali smo makarone od grahovog brašna koji smo još prodali. Kukuruznog kruha, gibanice, orahe, maka, bučnice, svega pomalo. Imamo domaćega brašna od kukuruznoga, imam pšenično brašno, bermeta našega. Dizani kolači bake Anice naručivali su se danima unaprijed. Već ja prodajem 20 godina u Samoboru na placu Dizane kolače, tako da već mene moje mušterije poznaju, pa već se zna koliko bu to treba i koliko bu otišlo. Udruga Etno Fletno organizira plac pod cirkvom već 8 godina, a gotovo 11 godina djeluje s jednim ciljem. Čuvamo našu tradiciju, naš običaj, našu kulturnu baštinu. Ima nas negdje oko 50-ak žena. Nismo sve uvijek aktivne, jasno, jer mlade žene rade, pa eto, više smo se uključile mi starije. Svaki ponedjeljak udruga održava edukativne radionice Kraluša, nakita koji su Samoborke nosile u svečanu narodnu nošnju. Tako se oživljava tradicija i prenosi novim generacijama. Samobor je puno više od omiljenih kremšnita i fašnika. Svim Samoborcima i Samoborkama čestitamo njihov dan. Dragi gledatelji, ovotjedni je Zagrebački prsten priveden kraju. Nove priče očekuju vas za tjedan dana. Dotad pratite program televizije Zapad i lijep pozdrav!